zaslaniče predsjednika Vlade, zaslaniče predsjednika Sabora, poštovani saborski zastupnici, uvaženi gosti, uzvanici, kolege, uvenici, dočasnici, časnici, dame i gospodo, sve vas iskreno pozdravljam i zahvaljujem se što ste svojom nazočnošću uvećali ovaj događaj, ovu skromnu, ali nama u Venicima važnu ceremoniju. Evo, prošlo je 4 godine od kako sam postao načelnik glavnog stožera. Iz ove perspektive izgleda da je to prošlo brzo pohujalo. Vjerojatno zato što je to bilo prilično intenzivno, interesantno, ponekad izazovno. U tih 4 godine uradili smo puno toga dobro, zajedno. Rekao bih da smo nastavili tamo gdje su prošle generacije stale i zajedničkim naporima, rekao bih slobodno da smo neke trendove zaustavili, promijenili, zaustavili smo smanjivanje oružanih snaga, evo proračun već nekoliko godina postupno raste. Poštovani gospodine predsjedniče i vrhovni zapovjedniče oružanih snaga, gospodine potpredsjedniče Vlade i ministre obrane, gospodine izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, gospodine admiralu Kralj, gospodine generale Menki, thank you for your coming, I'm glad you are here. Poštovani svi, kolege i časti, pozdravljam vas s osobitim poštovanjem. U ovoj prigodi koja je najznačajniji trenutak u mojoj vojničkoj karijeri, preuzimanje dužnosti načelnika glavnog stožera, za mene je osobita čast, veliki izazov, ali još veća odgovornost. Načelnikom glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske. Hvala vam vlošenje ovoga snijega na dobrobit oružanih snaga i naše domovine. For your service, your country, your incredible leadership under fire and in good times, we look forward to have a little wine for you to celebrate with your family. And the wine has our two flags. Oh, the flag fantastic. Of Croatia